Não, não foi a Debbie Niner de Friends. Gdje je ne? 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 Da, da, da. I pjeva. I pjeva. Izvrsno. A sad vi meni mora malo pričati o znakovnom jeziku. Dakle, počeli ste ga učiti u drugom razredu. Da. Kako ste ga počeli, s kim ste ga počeli, u kome ste učio znakovni jezik? Aha, aha. I kako to je izgledalo? Jeste to pod nekakvim posebnim satom radili? Na boru. A kak je ta učiteljica se zove koja je to s vama radila? Ivana. I kako izgledaju znakovi za slova? Kako vidimo, A sam naučila. U zakonom dijelu grada, najljepša je crvena zgrada. Školsko zvono zove džake, na prve školske korake. U školi niko tužan nije, jer se iza ugla prijatelj krije. On će ti ruku pružiti, lijepo s tobom se družiti. Špansko oranice škola se zove, ona ispunjava sve tvoje snove. Marilo se u njoj uči i s osmijehom vraća kući. Slova, brojevi, priče i šale, čekaju sve mude glave. Marilo se u njoj uči i s osmijehom vraća kući. Škola, špansko, oranice, ne poznaje granice. Što imamo prva fotografija? Pogledaj. Uh-huh. Jel bi bila to plošno i stanjena masa?